Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV. U Metkoviću je položen temeljni kamen za izgradnju 55 POS-ovih stanova. Riječ je o investiciji od oko 30 milijuna kuna. Iako je ugovor o početku gradnje POS-ovih stanova potpisan prije svega 15 dana, radovi su već započeli. Prodajna cijena svakog od 55 stanova u Starčevićevoj ulici u Metkoviću je oko 1047 eura po metru četvornom. Stanovi se grade s pripadajućim garažno-parkirnim i vanjskim parkirnim mjestima, ukupne neto korisne površine veće od 3600 metara četvornih. Rok dovršetka je 540 kalendarskih dana. Kad smo prije nekoliko tjedana ovdje potpisali ugovor o gradnju, neki su tada kazali da se rade o predizbornim obećanjima, no ove dizalice i ovaj današnji kamen temeljac govori da smo mi zaista vlada koja ispunjava svoje obećanja. Ovo je druga POS-ova zgrada u Metkoviću. Direktor APN-a zadovoljan je dinamikom, ali i lokacijom objekta. Ja moram zahvaliti ovom prilikom i nadležnom našem ministru što je prepoznao taj projekat, jer je ta agonija tu trajala već preko godinu i pol. Mi smo sve sažili, obuhvatili i evo, sretni smo što smo uspjeli to završiti u relativno kratkom roku od kad sam ja direktor agencije. Ni ova POS-ova zgrada neće zadovoljiti potrebe metkovskih podstanarskih obitelji. Lista prvenstva za POS-ove stanove u tom neretvanskom gradu poprilično je dugačka, no izgleda kako to gradski oci nisu prepoznali. Županija nije predviđena da sudjeluje u ovakvim projektima. Volio bih da je grad nešto više sudjelovao. Ja bih im predložio da možda ponovno razmotre barem oslobađanje ili smanjivanje komunalnog doprinosa. POS-ovi stanovi osim u Metkoviću grade se diljem zemlje. Brojni novi objekti već se planiraju. Mogu najaviti da se u ovom trenutku na razini Hrvatske gradi oko 260 stanova POS-a, a u pripremi je novih 360 stanova. I naravno da ćemo upravo akcent davati na manje sredine, na manje gradove, a za velike gradove pripremamo jedan novi projekt. POS-ovi stanovi nastavit će se graditi i u Splitu. U igri su dvije lokacije, ili Korešnica ili blizina Kile. Ministarstvo traži rješenje i za izgrađene i neprodane stanove kroz Zakon o subvenciji kamata za stambene kredite. Predviđa se subvencionirati stambene kredite mladim obiteljima i to na rok od 5 godina, a za svako malodobno dijete produljit će se rok sufinanciranja za dodatne 2 godine. Žalosno je što gospodin Petar Gudić, predsjednik gradskog Kotara Pujanke, svoju kampanju za nadolazeće lokalne izbore gradi stvaranjem lažnoga dojma zabrinutosti za djecu i uznemiravanjem roditelja i šire javnosti, budući da smo mu više puta pojasnili kako se situacija oko osnovne škole Pujanke razvija, kazao je to splitski gradonačelnik Ivo Baldasar. Naime, Petar Gudić prijetio je da će organizirati prosvjed pred Banovinom ukoliko se situacija ne promijeni na bolje. Predkampanja za lokalne izbore koji će se održati iduće godine evidentno je počela, a u nju je svojim posljednjim obraćanjem javnosti po pitanju osnovne škole Pujanki uskočio i predsjednik gradskog Kotara Petar Gudić, prijetnjom kako će organizirati prosvjed pred Banovinom ukoliko se situacija ne promijeni na bolje, kaže to gradonačelnik Ivo Baldasar. Ja razumijem roditelje i ja bi na njihovom mjestu bio nezadovoljan, ali kao što sam i pisani putem odgovorio, mislim, mi radimo sve sa naše strane da napravimo tu školu. U krajnjem slučaju, od kad sam došao ovdje 3,5 godine sam aktivno na toj školi. Ako se sjećate, ministar Jovanović u to vrijeme praktički jedan put jedno bio ovdje. Ja sam svaki put bio s njim na toj školi i uspjeli smo isforsirati da škola počne sa radom. Ova druga faza, nažalost, je opet imala problem. Grad Split i Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta potpisali su 2014. godine sporazum o sufinanciranju dogradnje i rekonstrukcije osnovne škole Pujanki. Radi se o projektu vrijednom oko 12 milijuna kuna, a financirat će se u omjeru pola-pola. Grad je novac za taj projekt osigurao i u ovogodišnjem proračunu. Tehnička vlada nije to mogla sprovesti, a nove vlade još nema, kao što znate. U međuvremenu mi smo poduzeli sve aktivnosti i mi ćemo, nadam se da će vlada uskoro biti formirana i da ćemo im onda poslati dopis u smislu da realiziraju svoj dio. Navedeni sporazum, međutim, stupit će na snagu donošenjem odluke vlade o višegodišnjem zaduživanju, a sve sukladno zakonu o proračunu. Tehnička vlada neće u ovom trenutku donijeti ovu odluku. Istu je mogla donijeti prethodna, a nije. Zato preostaje čekati formiranje nove.
Grad Split, međutim, nema namjeru gubiti vrijeme do formiranja nove vlasti, nego će odmah po isporuci tender dokumentacije raspisati postupak javne nabave za izvođenje radova uz klauzulu potpisa ugovora s izvođačima nakon donošenja spomenute odluke. No ono što bi moglo dovesti do prosvjeda pred Banovinom su i pristupne ceste školi, za koje roditelji tvrde kako nisu jednosmjerne, dok grad ima oprečnu tvrdnju. Što se tiče cesta, kolega koji radi na tome me uvjerava da roditelji ili se ne razumijemo ili nešto drugo traže. Mene isto kolega kaže da su ceste jednosmjerne. Morat ću ja provjeriti. Ja isto nisam bio tamo, ali ću provjeriti. Ovo je slobodna zemlja i slobodan grad, pa građani mogu protestnim okupljanjem iskazati svoje nezadovoljstvo. Međutim, time neće ubrzati postupak oko osnovne škole Pujanke, zaključuje Baldazar. Grad Solin povodom blagdana Svetoga Mihovila, zaštitnika policije, već dugi niz godina tradicionalno dodjeljuje nagradu Policajac prijatelj, najboljem policajcu iz policijske postaje Solin. Tako je bilo i ove godine. Marin Župa je najbolji policajac u Solinu. Laskavo priznanje uručeno mu je danas u Solinskoj gradskoj upravi u susret danu policije i zaštitnika plavih anđela Svetog Mihovila. Zahvalio je policajac Župa kolegama koji su ga odabrali i radije bi bio na 20 intervencija nego stao pred objektive kamera u šaliće policajac Župa, skromno držeći da je tek jedan među jednakima pa se ne želi promovirati kao pojedinac. Zato je načelnik policijske postaje Solin Ljubo Zečić pun hvale za ovog godišnjeg policajca prijatelja zajednice. Pa mi kao policija radimo naš svakodnevni posao i trudimo se koliko je to moguće da to bude u skladu sa zakonom i našim propisima. Jasno, kolega se isticao ne samo ove godine nego i prethodnih godina, ali evo, bilo je nekih drugih policijskih službenika, tako da je sad i kolega Marin Župa stvarno u posljednje vrijeme pokazao svoj izvrstan rad, ne samo kažem, u poslovima koje obavljava policijska postaja, znači zadaćama koje dobijamo u rad, nego i onim stvarima, znači radom sa samim građanima, u odnosu, u kontaktima sa njima je pokazao jedan stvarno vrhunac i jednu profesionalnost koja je stvarno na jednom vrhunskom nivou. Grad Solin je prije 10 godina prvi u državi odlučio nagrađivati najboljeg policajca u suradnji s policijskom postajom Solin i policijskom upravom Splitsko-dalmatinskom, a na inicijativu Vijeća za prevenciju kriminaliteta. I zapravo veseli nas činjenica što su i drugi gradovi, jedinice lokalne samouprave krenule tim primjerom, pa ima što više, sve više gradova, evo vidimo ove godine, koje dodjeljuju slično priznanje. Evo, vjerujemo da će se ta tradicija nastaviti i u buduće. I naravno koristim priliku čestitati svim policijskim službenicima njihov dan i njihovog zaštitnika Svetog Mihovila. Gradonačelnik Ninčević je na prigodnoj svečanosti uručenja priznanja zahvalio svim djelatnicima policijske postaje Solin na brzim reakcijama i predanom radu te im čestitao njihov dan. A razloga za čestitke solinskoj policiji dakako da ima, makar prema statističkim pokazateljima. Izuzetno je visoka stopa razriješenosti, znači samog imovinskog kriminaliteta, što je posebno problem u razrješenju tih kaznenih djela, ali evo među prvim postajama smo po tim ostvarenim rezultatima, što ne ide jasno u prilog, a samim time i osjetan pad svih ostalih, znači kaznenih i prekršajnih djela, kako samog nasilja, tako i javnog reda i mira i ostalih, znači prekršajnih djela nasilja, obiteljskog itd. Inače, policijska postaja Solin pored grada obuhvaća i općine Klis, Muć i Dugopolje. Površina koju pokrivaju je gotovo 400 km kvadratnih i na tom prostoru živi približno 33 tisuće stanovnika. U okviru postaje djeluje kriminalistička policija, temeljna policija, operativno dežurstvo i upravni poslovi. Bili bi još daleko efikasniji kada bi im se smanjila površina koju pokrivaju, primijetio je gradonačelnik, zahvaljujući na odličnoj suradnji, kako postaje tako i cijeloj policijskoj upravi, čiji je načelnik upravo Solinjanin Slobodan Marendić. Splitski centar Juraj Bonači skrbi o djeci s posebnim potrebama. Nažalost, novac kojeg dobiva od svojih osnivača dovoljan je svega za pokrivanje osnovnih troškova, zbog čega je dio objekta u kojem je ustanova smještena u jako lošem stanju. Kako bi prostor obnovili i podignuli standard svojim štićenicima, vodstvo centra bilo je primorano zatražiti pomoć zajednice. 3, 2, 1, Dvije tisuće balona prijateljstva poletjelo je sa splitske zapadne obale u humanitarne svrhe.
Druga je ovo godina zaredom da se na ovaj način prikuplja novac za potrebe splitskog centra Juraj Bonači. Ovoga puta Splićani su kupnjom balona donirali 20.000 kuna. Ove godine je svrha uređenje jedne prostorije koju mi je popularno smo nazvali okruglice, ali je to nekog okruglog oblika, a tu su naši korisnici, učenici sa intelektualnim poteškoćama, ali sa pridruženim smetnjama, višestrukim oštećenjima. Znači tu su tri korisnika u kolicima, svi su drugi polupokretni. I dosta je bila ovako u lošem stanju gdje je potrebno baš da, eto je ti najpotrebniji kad dođu, da imaju lijepi prostor, da se osjećaju ugodno i da, a s druge strane kažem da roditelji kad dovedu svoje dijete da vidu da su ostavili u lijepom humanom prostoru. Balonima prikupljen novac iskoristit će se za kupnju didaktičke opreme igračaka, što bi trebalo olakšati rad s djecom, ali motivirati zaposlenike da budu još bolji i kreativniji. Akcija je krenula prvi puta prošle godine. Bilo je akcija 1000 balona prijateljstva. S obzirom da prošle godine je sve bilo prodano, bilo je suza, nije bilo dovoljno balona, ove godine smo krenuli na 2000, pa ćemo vidjeti do godine 3 i tako dalje. Manifestaciju su podržali članovi motokluba Fjaka, koji su dugogodišnji prijatelji centra Juraj Bonači. Ko ne bi pomogao kad vidite dicu i tu ljubav koju primite, kad vas vide nakon određenog vremena, pa vam se bacaju zagrljaj, ljubav i izlivi. Emocija, to treba doživjeti, neopisivo. Dosta sam bila sam u ovim akcijama, volim se svaki put odazvati ovako. Mislim da je malo nas, da bi nas trebalo biti još više za ovako nešto. Odazvali smo se, želimo pomoć. Odazvali se, želimo pomoć. Jel' znaš koji je cilj ove akcije? Da prikupi dovoljno novca za njihove potrebe. Humanitarne akcije, nažalost, jedini su način prikupljanja dodatnog novca za ustanove poput Juraja Bonačija. Budući sustav institucionalnog financiranja jednostavno ne može zadovoljiti sve potrebe. Ravnateljica centra ističe kako to nije samo splitski problem. S istim problemima bore se i zagrebačke te ustanove u svim ostalim hrvatskim gradovima. Naše resorno ministarstvo svima daje sredstava koliko može. Normalno da to nije dostatno, nas je dosta i puno nas je. Centar Juraj Bonači je jako veliki centar. Mi dijelimo na 8 lokacija i ova centralna zgrada napravljena 1971. godine, što znači da uvijek treba ulagati. Posebno veseli što su Splićani odazivom na ove akcije pokazali kako su osjetljivi na problematiku djece s posebnim potrebama. Ja mislim da u trenutku niko u Splitu nema voliko prijatelja kao mi centar Juraj Bonači. I vidi se kolika su srca ljudska, puna ljubavi. Jer naši korisnici, ja govorim, su anđeli koji šire tu ljubav i vjerojatno privlače. I to je to. Radovi na preuređenju okruglice malenog prostora u kojem se odvija odgojno-obrazovni i rehabilitacijski rad s korisnicima u dobi od 12 do 21. godine života s najzahtjevnijim i višestrukim teškoćama u razvoju već su započeli. Zahvaljujući akciji 2000 balona prijateljstva, prostor će se opremiti pomagalima za stimuliranje i razvoj senzoričkih osjeta, poticanje i razvoj fine i grube motorike te različitim didaktičkim pomagalima. Evo nas i u sportskim minutama. Hajduk je nastavio sa pozitivnim rezultatima. Splićani su u dvoboj 10. kola prve Hrvatske nogometne lige na svome poljudu svladali Cibaliju sa 6:1. Nogometaši Hajduka deklasirali su Cibaliju sa 6:1 u susretu 10. kola prve Hrvatske nogometne lige. Briljirao je dvostruki strijelac Ohanza, a po jednom su zabili Said, Kožulj, Jefferson i Futač. Počasni pogodak za goste postigao je Dabro. Hajduk je novom pobjedom nastavio pratiti ritam vodeće trojke Rijeke, Osijeka i Dinama. Dva tjedna smo zabili 16 golova, to ne možeš ni dati djeci na ulici, znači čestitke igračima, a nije vremena ni za nijednu euforiju, ništa više, treba ostati skroman i još više tvrđe raditi, što ponavljam iz tjedna u tjedan. No ipak dobar niz ne ostavlja prostora za euforiju, tvrdi trener Pušnik. Ja znam da ćete svi pitati za Dinamo, ja tu ne vidim nikakve euforije, ali svakako poručujem da smo puno zbolnija momčati, da ćemo puno bolje igrati, dužni smo puno bolje igrati nego prve utakmice. Cibalija svoje prvo gostovanje na poljudu nakon 3 godine izbivanja iz prvoligaškog nogometa neće pamtiti po dobrome. Vinkovčani su se dobro držali u prvom poluvremenu, nakon kojeg su imali rezultati 1:1. Utakmica protiv Slavena sljedeću, ako dobijemo, onda možemo nešto dalje razgovarati, ako ne, onda bit će vrlo teška situacija.
Na ljestvici trenutno vode Rijeka sa 23 boda, Osijek je drugi sa 22 boda, koliko ima Dinamo na trećem mjestu, ali u slabiju razliku pogodaka. Rijeka i Osijek imaju i utakmicu manje. Hajduk je usprkos pobjedi ostao četvrti, no približio se Dinamu na 2 boda za ostatka. Na začelju su Split i Cibalija sa po 4 boda. Nakon uspješno organizirane prošlogodišnje rekreativne utrke Volim trčanje, volim kanjon Cetine, turistička zajednica grada Omiša ove godine povodom Svjetskog dana turizma u suradnji s gradom Omišom, športskom ustanovom Omiš, plivačkim maratonom i sportskim atletskim klubom Omiš organizira rekreativnu utrku i polumaraton kanjonom rijeke Cetine. Prvim danom listopada Omiš će dobiti novi sportski događaj kojem je cilj promocija ovog gusarskog grada kao destinacije za adrenalinski turizam. Ova utrka je ujedno i cilj bio turističke zajednice grada i samog grada da se Omiš i dalje promovira kao jedna turistička destinacija koja je u biti, rekao bi, number one kada je u pitanju adrenalinski sport. Volim trčanje, volim kanjon Cetine objedinit će dvije utrke nizinskog trčanja, onu rekreativnu, ali i profesionalni polumaraton. Start i cilj su na Poljičkom trgu u Omišu, to je nedaleko od Omiškog mosta. Staze su, jedna je staza na 21.000 metara ili 21 km, a druga je na 6.000 metara. Rekreativna utrka se trči 3 km uzvodno ravničarskom trasom kanjona Cetine i natrag do starta Poljičkog trga u ukupnoj duljini od 6 km. Polumaraton se trči u 4 kruga. Jedan krug je 5.270 metara. Staza polumaratona je Poljički trg, 50 metara uzvodno od mosta preko Cetine, kanjonom rijeke Cetine uzvodno ravničarskom trasom do 5.270 metara, to je do Radmanovih mlinica, neposredno možda za 800 metara kraće od Radmanovih mlinica i nazad. Za sve sudionike utrke osiguran je i obrok. Nagrade postoje, znači da će u ukupnoj kategoriji biti nagrađeni prvi, drugi i treći, muški i ženski na obje dvije trke i također prvih pet u polumaratonu u muškom i ženskoj kategoriji će imati i novčane nagrade. Prijave za sudjelovanje još se primaju. Do sada interes pokazalo 110 sportaša i rekreativaca koji će u subotu 1. listopada upisati se u povijest kao sudionici prvog omiškog polumaratona kojem je tendencija da u gradu raftinga, kajakinga, paraglidinga, trekinga, slobodnog penjanja, kanjoninga i ziplajna postane još jedna dodana vrijednost. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste vijesti Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese vijesti.st@mreza.tv. Možete nas pronaći i na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.